Ovaj grad je orijentiran prema mladim ljudima, prema svojim sugrađanima i smatramo da je lokacija Solituda izvanredna. Na navedenoj lokaciji istovremeno planiramo izgradnju i dječjeg vrtića, dakle 120 stanova, dječji vrtić, cijela urbanizirana zona, sve ono što treba mladim ljudima. Tako je prije punih 5 godina zvučala još uvijek neostvarena vizija aktualnog gradonačelnika Mata Frankovića. U 120 zamišljenih stanova, da je sve išlo po planu, danas su već trebale živjeti mnoge dubrovačke obitelji. Bar ako je vjerovati gradonačelnikovim tadašnjim obećanjima za POS Solitudo. Smatram da je realno reći u četverogodišnjem mandatu da ćemo izgraditi 120 stanova, a zasigurno započeti sa projektom velike stanogradnje na Pobrežju. Sve pohvale za odlučnost, no jedino realno u cijeloj priči je što za te stanove još uvijek ne postoje niti potrebne dozvole, a i u projekt stanogradnje na Pobrežju se davno prestalo vjerovati. No gradonačelnika Frankovića to nije spriječilo da godinu dana nakon vidno optimističan da novo obećanje. Krećemo sa izgradnjom stanova u Solitudu, mi ćemo do kraja mandata sigurno započeti, a značajnim dijelom i završiti upravo brojku od 120 stanova na području grada Dubrovnika. Ono što je ostalo sigurno je da je njegov prvi mandat davno završio, a s izgradnjom stanova nije počeo ni tada, a nije ni u drugom mandatu u koji je čvrsto uplovio. Ipak nova uvjerljiva obećanja su se i dalje nastavila plasirati obiteljima čija su djeca davno izgubila nadu da će ikada ući u te stanove. Ono što mi mislimo da je moguće, a to je da negdje krajem iduće godine započnemo sa gradnjom ovih stanova i evo da ih izgradimo u roku od 2 godine. Godine su prolazile, od realizacije projekta još uvijek ništa, no obećanja su se nastavila nizati. Ono što je trebalo dodatno usklađenje raditi je zapravo cestovna infrastruktura. Dakle, izdavanje lokacijske dozvole bi trebalo biti u nekih narednih desetak dana. A s obzirom da ni u tih 10 dana ništa nije ishođeno, gradonačelnik je već sljedeći mjesec uvjerljivo nastavio niz jer idućih 10 dana je ključno. Očekujemo u ovom tjednu da bi trebala biti ishodovana lokacijska dozvola, odnosno izmjena i dopuna lokacijske i građevinske dozvole za cestovnu infrastrukturu Solitudo. Ta ista dozvola koju gradonačelnik Mato Franković najavljuje kroz 2 mandata, vjerovali ili ne, još uvijek nije izdana. Prošle su godine, prolazili su mjeseci, a iznova prolazi i ključnih 10 dana. 5 godina od prvog, gradonačelnik pak više i nije siguran koje novo obećanje dati. Nedavno smo ga pitali što je s dozvolom za POS stanove u Solitudu, a reagirao je ovako. Dakle, evo u ovom trenutku, obzirom da ste iznenada došli, niste ni rekli koja će sve pitanja biti, ne mogu vam točno reći, ali svakako vas pisano možemo izvijestiti u kojem je tijeku naveden predmet. Znači, možemo vam poslati upit pa ćete nam odgovoriti? Apsolutno. Na naš upit do danas nisu odgovorili, a do zaključenja ovog priloga nisu odgovarali ni na naše pozive. Apsolutno. Ostaje vjerovati da odgovora nema jer se eto upravo radi na ishodovanju potrebnih dozvola, baš kao što se to radilo svih ovih godina. No hoće li za nova obećanja trebati proći još nekoliko godina ili pak nekoliko mandata?